ne citiraju zbog gluposti. Na redovitoj sesiji Asocijacije neovisnih intelektualaca Krug 99 govorilo se o onome što remeti odnose Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Bivši ministar unutarnjih poslova Hrvatske Ranko Ostojić poručio je kako odnose između Hrvatske i Bosne i Hercegovine ne mogu ovisiti samo o tome kakve će biti haške presude. Probleme trebamo rješavati kao dobri susjedi, poručuje Ostojić. Svrha sesije je da se definišu i lociraju problemi, te ukaže na put kako dalje, kako se ne bi narušavali odnosi Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a to je u interesu i jedne i druge zemlje. Predsjednik Kruga 99 naglasio je da je jedna od najkrupnijih stvari koja narušava odnose između Hrvatske i Bosne i Hercegovine različito čitanje Dejtonskog sporazuma. Ne radi se o tome da je niti Srbija, niti Hrvatska garant Dejtonskog sporazuma sa pravom upliva unutrašnje odnose u Bosni i Hercegovini i uređenje Bosne i Hercegovine, nego da je i Hrvatska i Srbija podjednako su oni koji su supotpisnici i obaveznici u provođenju Dejtonskog sporazuma. Komentirajući predstojeće izricanje presude optuženima za ratne zločine u Bosni i Hercegovini, Ratku Mladiću 22. novembra i čelnicima paradržavne tvorevine Herceg Bosne 29. novembra, bivši hrvatski ministar unutrašnjih poslova je naglasio da nije moguće biti djelimično legalista te da se odluka suda mora poštovati. Ja tvrdim uvijek da zatvaranje tih priča bi itekako doprinijelo. Jer toliko već godina prošlo od rata, a došli smo još u situaciju da svi sa nestrpljenjem zapravo čekamo šta će se dogoditi i onda se nakon toga kreirati određeni stav. Zatvaranje tih situacija i uvijek čekanje da na neko drugi sa strane to riješi, neće riješiti pravi problem. Također je istakao da se odluka Međunarodnog krivičnog tribunala za bivšu Jugoslaviju u Hagu, koji je dio pravosudnog sistema država regiona, mora poštovati kao što se poštuju odluke suda u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Ostojić smatra da se za dobrosusjedske odnose ne treba zalagati samo deklarativno, već da na njima treba raditi konkretno, također izbjegavati neodgovorne političke izjave. Moja kuća vrijedi onoliko koliko je susjed dobar. Prema tome, kad kažete prijatelji, onda to treba biti stvarno napravljeno. Svako od nas je zainteresiran, naravno, ne da mu vrijedi kuća, niti je bitno koliko ona velika je sagrađena, ali s druge strane je itekako važno kako živite sa svojim susjedima. Neke stvari se nisu trebale dogoditi, ali kada su se već dogodile, onda iza toga treba napraviti sve da se to ne ponovi. Riječi su Ostojića. Prijateljski i iskren odnos između Bosne i Hercegovine i Hrvatske može donijeti dobra rješenja i put kojim zemlje mogu ići dalje.